idemo odmah na prvu temu. Dakle, kako prijaviti smjerove za uspon? Dakle, znači, tijekom tjedna prije samog penjačkog izleta slijedi registracijski mail gdje voditelj izleta, dakle, traži od vas da prijavite sebe, znači najavite svoj dolazak na izlet. Te osim toga od vas traži da putem formulara prijavite koje smjerove mislite penjati sa tečajcem, znači koje smjerove bi penjali stvarno na tom izletu. I onda vi ćete te smjerove prijavljivati tako taj mail sadrži jedno i link na formular putem kojeg sad vidite kliknuti i onda taj formular sadrži popis smjerova. Taj popis smjerova sadrži popis školskih smjerova koje se na školu penja. Dakle, to je jedan služeni popis, to nisu sad svi smjerovi na tom mjestu izleta, Paklenici ili Knajku ili gdje već, nego točno određeni popis. I sad, vi u tom popisu, znači u tom formularu, možete izabrati, možete svaki smjer označiti na dva načina. Možete ga označiti to da ga možete penjati potpuno samostalno, sad ćemo vidjeti što to znači, i možete ga označiti tako da ga možete penjati u pratnji iskusnijeg asistenta. Ne? To je točka ispod, pa sad ne mogu vam pokazati. Dakle. Ajmo sad prvo pogledati u kojim situacijama bi izabrali smjer možete penjati potpuno samostalno. Dakle. Smjer možete penjati potpuno samostalno samo ako su ispunjeni sljedeće tri uvjeta. Prvi uvjet je taj da se taj smjer penjali ranije. Znači da imate iskustvo penjanja tog smjera, to je bitan faktor. Drugi faktor je taj da se znate u tom smjeru orijentirati. To je vezano na ovu prvu stvar, a to znači da vi znate svaki centimetar tog smjera, znate točno gdje postoji nekakva opasnost, gdje je neki teži detalj, gdje treba staviti možda nekakvu dodatnu točku kliničkog osiguranja, znači znate ga detaljno. To znači ta druga točka. Dakle, to je prvi uvjet, drugi uvjet je taj. Treći uvjet je taj da ste u formi da taj smjer možete popisati. Jer ono, možda ste vi bili prije dvije godine u formi da penjete, nemam pojma, Karabore ili tak nešto, ove godine niste penjali ništa cijelu zimu, nema šanse da ga popnete. I onda, jednostavno, taj uvjet možda vi znate svaki detalj tog smjera, ali niste u formi da ga vi popnete. Dakle, to su tri uvjeta. Ako bilo koji od ta tri uvjeta nije ispunjen, vi ne možete prijavljivati smjer da ga možete penjati potpuno samostalno. Sad smo tu točku pogledali. Sad ajmo pogledati što to znači u pratnji iskusnijeg asistenta. Ne? Što bi to značilo? Sad ovdje postoje ponovo slična pravila kao ovdje gore, koja moraju biti ispunjena. Prvo pravilo je to da ste taj smjer penjali prije, ali niste sigurni u orijentaciju u tom smjeru. Znači, penjali ste ga možda davno, ne sjećate se više gdje je koji štand, kako se siđe i takve neke stvari. I onda je stvarno dobro da ispred vas ide nekakav asistent, ali znate da ga možete popisati, znate da je to bila neka pljuga i znate da ste u formi da to možete riješiti. Ili, sad je ovdje točka sljedeća. Dakle, ili znate da je taj smjer za vas trivijalno lagan. Znate tako da ste se raspitali. Znate, neko to je penio prošlom vikendu, vi ste se pitali kako je bilo, pa kako to je, ovo, ono. I on kaže, ma pljuga, nema tu nikakvih problema, stvarno je osina koja je. A vi znate, recimo, vi penjete 6A na sportskom smjeru, ko prvi, smjer je 5A, moćete ga riješiti. I onda kažete, ok, ja ne znam taj smjer, ne poznajem možda svaki detalj, ali ću ići s nekim iskusnijim koji zna svaki detalj, pa će mi on reći, bude me čekao na svakom sidrištu, pa će mi dati nekakve upute. Ne? Dakle, ovo je prvi uvjet, ove dvije točke. Dakle, može biti ispunjeno jedno ili drugo. A drugi uvjet je taj da ste u formi. Dakle, taj uvjet vrijedi koji u ovom prvom pravilu. Dakle, morate biti u formi stvarno da vi te smjere možete popesti. Ne? Znači, da nema tu nekakvih problema, da ne može ono se dogoditi situacija da mislite sad, joj, ne znam na što je to možeš proći. Ne? To se ne smije dogoditi. Ne? Ok, sad, to vam je, nadam se, sve jasno, jednostavno. Sad, ono što je sad ovdje bitno je da vi razumijete kako tu informaciju koju ste popunili u formularu interpretira osoba koja sastavlja raspored uspona. Ne? Dakle, ona ide isključivo vama na povjerenje. Dakle, ona stvarno vjeruje da informaciju koju ste vi dali putem tog formulara, da je ta informacija točna i da ste vi to savjesno popunili. Dakle, on uopće ne dovodi u pitanje da li ste vi, stavili sjeverno rebro, to je to. Znači, samostalno penjanje sjeverno rebro, on će vas uzeti u obzir da vi to možete samostalno potpuno penjati. Ne? I znači, to je jedno povjerenje koje se vama daje, ovako, na bianco, znači bez ikakve provjere. I važno je stvarno da to povjerenje ne iznevjerite. Ako ga ne iznevjerite slučajno, dovodite u pitanje sigurnost. E sad ćemo vidjeti koju vrstu sigurnosti sve dovodite u pitanje. Prvo, dovodite sigurnost sebe samih. Naime, ono što morate znati je da vi sa sobom nemate ravnopravnog penjačkog partnera. Znači, ako vi sad imate bilo kakav problem u rješavanju nekakvog detalja, vi ne možete računati da će vas ta osoba koja vas dolje osigurava, da će vas ona stvarno zaustaviti. On može dolje nešto petlja, ne drži spravicu kako spada, vi možete smetiti ono punu dužinu i užite dolje. Dakle, nemojte s tim računati. Druga stvar na koju ne možete računati, ako vam se nešto dogodi, vi ne možete računati na to da će ta osoba ispravno postupiti, da će adekvatno reagirati u toj situaciji. Dakle, ona može uhvatiti panika našu. To je tečajac, čao, možda bi to prvi smjer. Sad vi smetite tamo ono krv na sve strane, šta će, može se razvezati i skoči dolje sa stijene od muke. Ne? Znači, stvarno, može bi svašta se dogoditi.
Ovaj, i, to su dvije stvari stvarno koje na koje možete kompletno računati. Znači, da vas neće zihrat i da vas neće spasiti ono, zavit u zavoje i zvat pomoć. Nemojte računati s time. Ne? To je bitna stvar. I druga stvar je da kako sigurnost samog polaznika. Zato što ste vi kao asistent na školi, jamac toj osobi. Znači, ta osoba nema pojma. Ona se vas totalno uzda da ćete sigurno provesti od početka do kraja te dužine. I sad ako vi sebi dovodite u pitanje svoju sigurnost, automatski dovodite u pitanje sigurnosti te osobe. Ne? Znači, ne samo to da možete pasti na glavu, nego ono, može skroz zaglaviti. Ono, zato što ste vi negdje ozlijeđeni i sad se ne zna, ne se snaći. Znači, ne može biti ništa pametno. I sad jedna dodatna stvar, osim sigurnosti, je to da nemojte se brukati pred polaznicima. Dakle, dajte im primjer. Primjer, znači oni stvarno vama gledaju autoritet jedan u startu. On vas rodi ne poznaje na parkingu. I sad vi odete gore u smjer, drtite tamo smjeru, španaj! Mislim, kako će sliku taj osoba sliči o tebi, o vama? Da li će on misliti o vama da se stvarno može pouzdati u vas, da može se osloniti na vas kao faktor neke sigurnosti? Ja sam siguran da ne. Znači, sigurno nećete dobiti od te osobe nekako poštovanje. Ne? Ovaj. I evo, zadnja točka, znači budite zihiraši stvarno kod toga što kliknete tamo u tom formularu. Nemojte sad klikati nešto bez veze, jer eto, sve ove stvari sam sad tu naveo zašto to mora biti kako mora biti. Ne? Sad svi taj formular popunili i sad kreće voditelj izleta, snaže nekakav raspored uspona. Sad najmo pogledati na koji način on te raspored uspona snaže. Dakle, on to snaže prema određenim kriterijima. I tu kriteriji su, ja sam podijelio dvije kategorije, prvi su primarni kriteriji koji moraju biti zadovoljeni, a i poslije sekundarni kriteriji koji mogu, ali ne moraju biti zadovoljeni. Ne? Znači, to je bitno. To onaj ko snaže taj plan vodi o tome računa. Dakle, prvi osnovni kriterij, znači prvi korak u sastavljanju plana i prvi kriterij koji on koristi je to su potrebe polaznika. Znači, on sad gleda, ok, ovaj polaznik nije vodio još ni jednu dužinu, nikad ovdje, a to mu je treba za ispit. Ili nije nikad penjao neosigurani smjer, ili ne znam, ili nešto, ili nije apsalno, nije bio na izletu kad se radi apsalno viša dužina, pa ga sad ja moram snati stupanjiče kuka gdje se može dobro odraditi apsalno. Dakle, to su potrebe nekakvog polaznika škole. E sad, nakon što se vide potrebe, i onda se na kraju, iz toga se suzi popis mjerova koje sad te polaznik bi trebao penjati. Znači, ako treba raditi apsalno, bilo što u stupanjiče kuka je najpogodnije, ne? Znači, zato što se od tamo apsalno 100%. I sad smo taj popis već suzili. Sljedeći korak je da taj smjer mora biti adekvatan za tog polaznika. Što znači, da prvo da osigurava ovo iz prve točke, znači da osigurava to da ovaj može odapselati ili da je to klasični smjer, a druga stvar da taj smjer, taj polaznik može popesti stvarno, dakle može riješiti ovaj, u pijaničkom smislu, znači da mu ne bude pretežak. Jer naime, ako je smjer pretežak tečajicu, on ne postaje ono nekakvo edukativno sredstvo, ne postaje distrakcija, zato što čovjek se sad cijelo vrijeme bori za svoj život. I nemojte sad računati da će on sad tu razmišljati o tome ili zatvorio matičar ili ispravnicu ispravno okrenuo. Dakle, to znači da bi smjer bio adekvatan, mora zadovoljavati uvjet iz prve točke i mora biti dovoljno naravno da ga tečajac može riješiti bez većih problema. Ne? E sad, to je sad ponovo suzimo izbor smjera. Recimo, stup planinička kuka penjali ste, imate sad teži, lakši smjer, ne znam, ono, onaj apsan rampa i najlakši smjer. Recimo da smo mi sad odabrali da to može biti apsan rampa i možda da recimo. Nećemo sad ići u one nekakve prečnice tamo onome sa zadnje strane, kako se zove, onaj šaleški. Ne? Okay. I ono sad, zadnja točka u ovom primjernim kriterijima je adekvatni asistent. I tu se sad dolazi u igru ona tablica koja ste vi popunili, informacije koje ste vi dali. Dakle, traži se osoba koja je rekla da taj smjer može penjati ili potpuno samostalno ili kako god. Znači, traži se osoba koja je za to adekvatna. Plus, naravno, sad se i onda isto gleda ono, da li su otprilike isti po težini, da li se možda pašu ono, po nekakvom psihološkom profilu itd. Boje očiju, da su usklađeni u odjeći, onda gledaš na parkingu kak je, ko je itd. Ovaj, znači, ta tri uvjeta mora biti ispunjena, to mora biti. Sljedeći kriterij koji može biti, ali ne mora biti ispunjen, to je sekundarni kriterij, a to je zadovoljstvo asistenta. Naime, one koji snaže raspored penjanja, pazi na to, recimo, ako je neko penjao jučer apsalnu pistu, pa neće valjda danas penjati ponovno apsalnu pistu. Malo ćeš se ipak potruditi da ti izvrtiš te asistente tako da oni, eto, danas nek penje sjeverno rebro ili neke druge nek penje, čisto zato da ljudima nije dosadno stalno išću isti smjerove. Ali kažem, to ako se može zadovoljiti, se napravi, ako se ne može zadovoljiti, ne mora nužno biti zadovoljeno. E sad, kad je sad to jasno, ono što moram spomenuti je da taj sav plan je kula od karate. Dakle, to se kreće snagat od dole, to se snađe fino jedno na drugo. Jedno se naslanja na drugo pa vidiš, aha, ovi su tečajci malo bolji pa mogu penjati u troje sa jednim asistentom pa ovo pa ono.
I najgore noćna mora, ono ko snaži taj plan, je da sad nekakav eksterni faktor dođe, izvuče jednu kartu i izvuče drugu kartu, zato što se cijeli plan može kompletno urušiti. Znači, cijela ta kula karta padne. E sad, zašto to vam bitno? Zašto vam to uopće kažem? Zato što se uvijek događa svake godine da dođe nekakav asistent da on sad kaže joj, pa zake baš moram taj smjer, pa zake baš ja, pa da li mogu neke druge, da pa daj mi ove, daj mi one. I sad on zbog svoje nekakve ono, komocije tu ide izvlači karte ovom čovjeku, a ovaj je potrošio 3 sata da složi to ono, naš ono, grašti znoja cure sa čela. I sad ovaj dođe i kaže daj ti meni neke drugo, pa ono, ono, ne. Zato stvarno urgiram na vas da nemojte to raditi. Nemojte to raditi ono ko snaže plan ovaj. I da imate obzir prema toj osobi, prema trudu koji je uložen da se taj raspored penja složi. Ali ne samo prema tome, nego i prema drugim asistentima koji su bespogovorno uzeli to kao zadatak i to su odradili. Znači, sad vi ćete izvoljevati, a neko drugi će odraditi to da neće reći ni ja. Ne? Jer stvarno ima stvarno ljudi koji na izletu dođu i to je stvarno ono, ko vodio iznad na tom penjičkom iznadu, jedva čeka da tak neko dođe, koji kaže, Bog, kaj treba odraditi? I on mi kaže, to je to, treba raditi, oni smatra to rješenjem. Jer ta osoba zna koliko je to bitno vama, a koliko je to bitno za školu i za tečajca. Zato što stavlja sebe iza u sekundarni plan, stavlja u prvi plan tečajca i potrebe tog tečajca, potrebe tog škola. Ok, ti sam završio taj dio i to mi je u biti ovaj bio šlagvord, znači uvod u ovu iduću priču. A to je korištenje smjera kao nastavnog pomagala. E sad, želim vas sad u ovoj točci, ovo je jedan slajd samo, želim vas uvjeriti da smjer stvarno je nastavno pomagalo, kao što je recimo zamka nastavno pomagalo putem kojeg vi vježbate čvorove ili oni vježbaju nekako čvorove. Tako pomoć smjer koriste da bi vježbali neke tehnike koje su učili pretno u nekom teoretskom obliku ili u obliku nekakve vježbe na okiću, zrcalu itd. Ne? Znači od komunikacije u stijeni, štandove itd. Ne? Naime, ljudi koji stvarno ono kuže u čemu se radi, oni stvarno smjer koriste na taj način. I onda njima je stvarno paše da uzmu neki smjer koji znaju totalno svaku pokotnicu, svaki zarez, zato što oni znaju kako će taj smjer najbolje upotrebiti da tečajca nauče maksimalno tijekom tog uspona. Ne? I to je ono u čemu bi u biti svi trebali težiti, je da tijekom uspona mi sa tečajcem odradimo maksimalni broj, da on jednostavno izađe kao puno, puno bolji penjač, tečajac iz tog smjera. Da je obogaćen tim jednim iskustvom i tim jednim novim znanjima. Ne? A zgodan ono mentalni trik je da sad kažete, ok, kako ja taj smjer mogu upotrebiti da taj čovjek nešto novo nauči. Ne? Sljedeća tema je dakle, kako penjati smjer sa tečajcem. Dakle, ovo je sad jedan postupak gdje idemo od trenutka kad ste vi dobili zadatak da penjete smjer sa tečajcem, pa do trenutka kad ste se nazad spustili dolje na zborno mjesto. Ne? Sve počinje na zbornom mjestu. Nakon što je sad napravljen nekakav uvodni sastanak, podijeljeni su ove nekakve zadaci, vi morate doći kod onog voditelja izleta i morate ga pitati za napraviti jedan na jedan briefing. Dakle, morate pitati za nekakve dodatne upute. Zato što voditelj izleta, odnosno voditelj škole, zna puno više informacije o tom tečajcu nego što znate vi. Dakle, on će vam dati, ono, pripazi kod njega na ovo, pripazi na ovo, on ti je super ili takve nekakve informacije, ali će vam dati dodatne upute koje se tiču samog onoga što treba sa tim polaznikom u tom smjeru odraditi. Zato je dobro, ne da je dobro, nego to morate napraviti. Morate otići i pitati šta točno treba raditi s tim čovjekom. Ne? Znači, kakav je on, šta treba paziti. Ne? Nakon toga, dakle, to je to. Nakon toga uzimate opremu, ne? Sa onog zbornog mjesta koja vam treba za taj uspon. Pri tome uzmite samo ono nužno. Dakle, ako idete sad penjati ciljni smjer, nemojte uzeti set čokova, set frendova sa zbornog mjesta, zato što će biti neko ko će doći iza vas, kojom će trebati ta oprema za penjanje nekakvog neosiguranog smjera, desno rebro, srednje rebro, nemam pojma šta, ono, bijela rampa, i sad on dođe, nema nikad gdje, ovaj otišao penjati u ciljni smjer sa čokovima. Mislim, ono, zato pazite da uzmete ono što vam stvarno je nužno, nemojte uzimati bez veze. Ali isto tako pazite da je ta oprema adekvatna. Jer ono, svako toliko se dogodi da ono se čuje priča, evo, ovo je otišao penjati u smjer sa hafom jednim. Ne? Znači, dođe, uzme krivo uže, uzme haf i ide ga koristiti u singlu. Ne? I onda to neko skuži ono, na putu prema smjeru, kaže, ajde nazad, uzmi ti si kak spada uže. Ne? Dakle, pazite, ako ne znate koje uže je, koje uže je koliko dugačko, to isto treba paziti. Kod nekih smjerova ono, za apsalan treba, ne znam, 70 metara, ne bude dosta, pitajte onda asistenta oružara koji je tamo, neko ko zna, voditelja izleta, da vas uputi koje uže da uzmete. Ne? Znači, bolje prvo pitati asistenta koji je oružar, pa onda na kraju voditelj iznuta, zato kad voditelj iznuta još uvijek priča, radi briefing sa jedan na jedan sa ostalima. Ne?
to je što se tiče opreme. Nakon toga ide provjera tečajaca. Tečajaca gdje provjeravate opremu i znanje, to ide na sljedeću slajdu detaljnije. I onda, kad ste vi spremni za polazak prema smjeru, javite se ponovo voditelj iznata. Zato što voditelj iznata vodi evidenciju o tome gdje je tko. Znači, on u svakom trenutku mora znati gdje tko je, da bi mogao imati pregled nad situacijom. Znači, se morate javiti, on će staviti na popis kvačicu, rekao, ovi su otišli, i sad on čeka. Sad on čeka dok se vi ne vratite. Ne? I sad idemo pogledati kakve sve provjere morate napraviti prije uspona. Ne? Dakle, prvo treba morate provjeriti svoju opremu. Sad se ja tu malo se vratio nazad, u principu prije nego što uzimate sa zbornog mjesta neke stvari. Vi već znate koju opremu imate, ali svejedno morate provjeriti da li ste uzeli osobnu penjačku opremu, šta vam već treba. Pri tome je dobro uvijek uzeti malo više gurtni, malo više tih nekakvih stvari, zato što tečajac ne mora nužno imati toliko tih naprava. I gurt nam uvijek može dobro doći, vidjet ćemo kasnije zašto. Naravno, prva pomoć, čelna svjetiljka, mobitel, to je bitno. Odmah razmijenite brojeve sa tečajcem. Zato, ako se može dogoditi stvarno situacija da će vam to vrlo bitno trebati, voda i hrana. Ne? Zatim, i skica smjera. Ne idite u smjer bez skice smjera, čak ako penjete smjer koji znate jako, jako dobro. Zato što ne nosite skicu smjera zbog sebe, nego ga nosite zbog tečajca. To vam je rekvizit i jedan nastavni rekvizit. Ko što vam je smjer rekvizit, tako vam je skica smjera rekvizit. I onda vi njih morate ono, učiti kako da tu skicu čitaju i zato to vam je potrebno. Ne? Ok, nakon toga provjeravate opremu polaznika, gdje ponovo sad gledate što on treba imati. Ono treba imati minimalno tri matičara, dvije zamke, onu kratku za apsar, dugačku. Ako mu treba za procesiranje, jednu gurtnu, spravicu, kacigu, pojas i penjačice. Zatim mora imati prvu pomoć, mora imati čelnu svjetiljku, nikad se ne zna, mobitel, sad ovdje opet kažem, razmijenite brojeve, dva put sam stavio da dva put spomenem, vodu i hranu, znači da ne dehidrira u smjer. Ne. To provjerite. Kad ste to provjerili, to morate napraviti još dok ste sve na zbornom mjestu. Dakle, nemojte odlaziti na zbornom mjestu, a kad nešto fali, vi ste već krenuli, ćete se morati vraćati. Dakle, to je dobro da napravite provjeru opreme još dok ste tamo. Nakon toga, kod tečajca, provjeravate znanje tečajca. Znači, tu provjeravate nekakav minimalni set znanja koje je potrebno da taj usmon se uspješno provjeri. To su naši osnovni čvorovi, to je osmica, obje, prusik, pol mlađarca. To je ono što će mu stvarno i trebati. Ne? Osim toga, morate obavezno provjeriti protokol i komunikaciju u stijeni, znači protokol uspona komunikaciju u stijeni. Osiguravanje partera, znači pitajte ga usmeno, kasnije ćete gledati da on to dobro radi. Pitajte ga gdje se ruka drži, kako dodaješ uže, šta ti misliš o tome, malo propitajte ga samo. E sad, ako će voditi smjer, pitajte ga još dodatno, toga obavezno morate pitati izradu sidrišta i postavljanje autobloka, ne, on će vas tako zihrati. Ne. Ali samo ako će voditi. Ako neće voditi, onda to nije toliko bitno, ali možete, ako imate vremena, možete i to pitati. Ne? Ako nešto od ovog ne zna, znači ako su stato neke kritične stvari, ključne, ako on stvarno tu nema pojma komunikaciju u stijeni ili ne zna sidi šta mora voditi, možete bez nekakvog problema odustati od uspona. Znači to vam je uvijek opcija i uvijek tu opciju morate razmatrati. Znači ako ja s tim čovjekom nemam šta raditi, daj mi neku drugu. Ne? Dođite kod onaj, kaže ovo je moj, ono, totalna katastrofa, daj mi neku drugu. Ne? E sad, prije samog uspona, kad ste već došli po stijenu, to možete raditi dok se približavate ovom smjeru, proučavajte skicu, pa onda gledaš, znaš, onda gledaš tu stupu jedanšeg kuka, vidiš, evo vidiš tu ti smjer, po nas vidiš ga tamo, tam ti je štand, ovo ono, pričajte malo sa čovjekom i zajedno napravite nekakav plan uspona. Kažete, gledano, sad ćemo tu penjati, ovo je do dužine malo teže, pa ću ja ovo pojest, pa tako ono vodi, onda ćeš tu penjati ti, pa ću ja nešto pričati čovjeku, ono, da se on može već složiti u glavi kako će to izgledati, znači da ima nekakvu sigurnost kroz to. Ne? Upavite skicu, sredom, to sam ono rekao, znači kažeš ga ovdje štand, pokušajte to napraviti, to je isto vrlo korisno, zato što je to bit orijentacije u stijeni. Znači čitanje skice i sad ti na skici moraš vidjeti šta to točno je, ne? Da li je, gdje je taj štand. Ne? To su ti ključni detalji. Zgodno je identificirati neke susjedne smjerove, na skica obično sadržaj susjedne smjerove, čisto da znamo gdje to je. Ne? Znači ono, ako će možda kasnije nešto penjati, da se lakše može orijentirati. Mislim, i ti susjedni smjerovi obično i pomažu da pronađete sami smjer. Ne? Što sami znate. Ne? E sad, za vrijeme samog uspona. Ono što morate provjeravati, to je bila ona tema, Rene, što ste spomenuo prije, provjeravati kako vas se osigurava. Kako to ćete provjeravati? Znači, kad stavlja spravicu, da li to sve dobro stavio? I krenete penjati, prije nego što ga izgubite vidu koga, pogledajte okolo. Kopčite prvi komplet, pogledajte preko ramena. Da vas dobro zihra. Ako se dobro zihra, vratite se nazad, riješite taj problem. Znači, nemojte sad nastaviti penjati i reći ono, koga šiša. Ne? Jednostavno,
iskoristite tu priliku dok vam još na oku da osigurate da Todor radi. Ne? U smjeru postavite neke dodatne točke među osiguranje. Znači, ako je slučajno nekakva prečnica i vi znate da ima nekakav problem tu i znate da možete čajac malo klimav, da nije baš penjački potkovan, onda stavite mu neku dodatnu točku. Stavite mu gurtnu u dužim dijelom, smjerom, dužim nekakvim težim detaljima. Ne? Tada se čovjek može namući, da može reći tehnički. I ono što bi rekao je to da nije stvarno grijeh penjati tehnički. Mislim, nismo mi sportski penjači, ovo je alpinistička škola. Na alpinističkoj školi se radi tehnika sportskog, tehničkog penjanja. To se radi u programu škole. I zašto te tehnike ne koristite onda u smjeru? Jednostavno, da ti čas neke detalje riješi lakše. I onda mu stavite dugu gurt, on će vidno stati to, skinut će to, pokupit će itd. Ja sam baš imao priliku penjati s jednim kolegom, s kojim sam čak upisao školu, ono, kad sam išao zajedno u školu, on me nagovorio i uglavnom, i sad on nije penio 100 godina. I kažem, ajmo mi, Jimbo, idemo mi na knek, pa ćemo penjati list, najlakši smjer na kneku. Ovo. On je sad, ja znam da on nije u formi, ja uzeo hrpu dugi gurtni. Svaki detaljčić, hopna gurtna, hopna gurtna. Mi smo to popili kao da on uopće nije prestao penjati, kužiš. Jer on nije imao problema, on je svugdje došao, imao lojtrice tamo. I tako je on to fino prošao, ja sam gore bio sretan, jer nisam morao dugo čekati, nisam morao Bernarde izvlačiti itd. Tako da je ovaj... To je zgodna fora. Stavite gurtnu pa čovjek nek se pomogne. Biće vam lakše, a on će se naučiti da gurtnu može koristiti i za to, da to nije samo za izradu sidrišta. Ne? Ono što je zgodno je to da tečajce učite od prvog smjera komunikacije povlačenja užita. Ne? Kako to radite? To tako radite da to dogovorite već u startu, testirate dolje na početku, ono potegni, da znate ritam potezanja i nakon toga u prvoj dužini najbolje, kad se još vidite, ako je dužina takva, radite prvo potezanje, potvrdite glasom. Tako radite prve dvije, tri dužine dok se ne uhodate. Nakon toga, zato što obično tečajci to jako slabo povuku, pa to oni malo cuknu pa misle da je to. Ona ti kaže, ne, nisi dobro, ja te uopće nisam osjetio, da je to malo jače povuče. I tako dok ih korigirate, nakon treće dužine, već kad se usuglasite, ako to funkcionira, možete kompletno se prebaciti na komunikaciju po našem njužu. Zato što ne samo da je to sad zgodno da oni to nauče, nego to je i vrlo korisno, zato što pogotovo u pakalnici, bude milijardu navez. Znači, bude milijardu ljudi na sve strane, svi se dovikuju i sad može se stvarno dogoditi da vam se tečajac zove isto kao neki drugi tečajac ili neki drugi tamo ono partner. I ona bila situacija, ko mi se to dogodilo, Nenadu u ovome... Nenadu i Cered i ovaj viko, šta je? Tomo pusti osiguranje i sad ovaj Cere viče Nenadu veli, vuci uži, a Nenad stoji gore negdje i stavi me na osiguranje, nisam ja taj, nisam ja viko. Ne. I trebamo vikat Cere, ali da su oni uvježbali komunikaciju dolje, povlačenje užita, ne bi bio taj problem. I ovaj već bi očekivao da će prvo osjetiti cukanje. Ne. Zato je to recimo vrlo korisna stvar da se ne dogodi situacija X takva, kao što je bila. Ne. Dakle, dalje, opet, na svakom sidrištu bi zgodno pročitati skicu. Kažeš, gledaj, sad smo tu, vidiš ovo, ono, simo tamo, idemo dalje. Sad će nas čeka nas malo teže detalje, teža dužina, budu ti stavio gurtnu, znam da je to teško i tako dalje. Mislim, zgodno je spomenuti čovjeku. Znači, stavio se ti gurtnu zato da se navučeš na nju. Ono, gledaj, to je tehničko penje, to je normalno, to je okej. Okay, ono. Sad, ono što je morate, ovo sad radite zajedno sa tečajcem sve gore. Ono što morate raditi je pratiti polaznika, pratiti njegovo nekako psihofizičko stanje, znači da li tretari, da li je opušten, da li, znači to je psihičko, a fizičko stanje da li on sad je umoran, da li je dehidriran, da li ono pun snage, kako rješava nekakve detalje, da li to njemu pljuga, nije mu pljuga. Ono. Znači, vodite se negdje u glavi evidenciju o informaciji. Osim toga, pratite kako se tehnička snalazi. Znači, to su neke penjaška tehnika, da li detalje lagano rješava i da li on sad to sve skupa odrađuje. Da li zihra dobro, da li štanc može odmah kak spada, da li stavio autoblok, da li... Znate, kakav je vaš ukupni dojam? Ono, možete stvarno naletiti na čovjeka koji ono, to rješava sve ovako. Ono, super, veli mi ono, penje sam ko da nije školan sa tom osobom ili ovaj, ono, ima problema sa time, treba paziti na njih. Te informacije pamtite jer će vam kasnije trebati, budete vidjeli kada. Ono što je isto tako zgodno da napravite i što je stvarno zgodna preporuka je da čim izađete gore iz smjera, da pošaljete SMS voditelju iznad i kažete ja sam izašao iz smjera. Tako da on stavi pustić kaže ok, sad ne moram na ovaj više misliti. Znači ok, oni će se sad spustiti dolje, samo što nisu. Ono, evo, 45 minuta pa su tu. Znači on može sad s vama računati. Dok ste god bio uspuno, može bi se svašta dogoditi. Neko ispred vas, čekate nikada izađete iz smjera. Ne. Sad, silazak iz smjera, dakle vi ste gore izašli iz smjera, razgovarate o obavljenom usponu. Ne?
razgovarate, znači na silosku dolje sa tom osobom, pričate, recite kako ti se čini smjer. Kako misliš, kako smo to prošli? Dakle, prošli, usporedite nekako dojmo. Ono, meni, pa meni je bio baš okej, okay, kaj ti misliš, jer tebi isto bio okej. Okay. Identificirate stvari koje su ono, koje ste dobro napravili, koje ste loše napravili, šta bi se tu dalo poboljšati nužno. Ne, to je nekakav reality check. Ono. Zgodno je stvarno to inače raditi da, zato da penjički partner, da vidite čisto, možda ste vi zabrinuli, možda uopće nije tako kak se to vama učinilo, možda ovoj osobi bilo totalno drugačije. Zgodno je usuglasite stavove. Ne. I sad vratili ste se smjer, vraćate se na zborno mjesto i odmah se trebate javiti voditelju izleta koji će u evidenciji staviti da ste se vi vratili. Dakle, to je bitno da on kaže ok, vratili ste se. E sad, kad se vi javite voditelju izleta, on će sa vama raditi debriefing. Ne. I onda sad sve ovo što ste prije zapisivali sebi u glavi, to su informacije koje on od vas očekuje. Zato što voditelj izleta i voditelj škole vodi evidenciju o svim tim informacijama o svakom pojedinom tečajcu. Znači, ako ima neki problem, on za taj problem mora znati. Ako nema neki problem, ako nešto radi super, on za to mora znati. Znači, na temelju toga će davati upute osobi koja će penjati s tim tečajcem izlični dan. Dakle, to je bitno da se kaže ovome, kako se zove, voditelj škole. On će vas pitati šta misliš, on može možda voditi, kak je bio, kak zihra, kak mu idu štandovi, nemam pojma. Znači, treba će neka dodati informaciju o tom tečajcu. Ne. Osim s vama, voditelj izleta radi i intervju sa tečajcem i on radi sad opet usporedu dojmo. Dakle, sad vi ste njemu rekli, nema šanse da ovaj vodi, ono, katastrofa je. I stvarno se zna dogoditi da tečajac kaže, ma bilo mi pljuga, ma ja to mogu odmah sutra ići vodi, mogu to, ne znam, sumirat, ma, stvarno. I onda sad, to vam je zgodna informacija, zato što onda vi sad dobivate to da vi stvarno počnete dovoditi u pitanje to što vam taj tečajac govori. Zato što ste čuli totalno drugu priču od asistenta nego što ste čuli od tečajca. Dakle, zato su te informacije bitne voditelje škole. Odnosno voditelju izleta. E sada, i nakon što ste obavili debriefing, ide nekakav dogovor novog nekakvog zadatka. Možete odi, ne znam, tu sjedi, pojedi, sjediš, pa ide neke drugo penje i tako da, već šta se već događa, koje su već potrebe. Sigurnost Q&A, evo. To ste vidjeli u McDonald's, možda ovakvu tabu. Idemo sad vidjeti, evo, po točkama, ne? Što ako dođete pod nekakav smjer i vidite da je ono već tamo čeka pet na veze ispred vas, nekakvi Česi, Slovenci, Mađari u ovim kroksicama, čuda, ono, i šta sad tu napraviti u toj situaciji, ne? Ono što treba napraviti, treba se javiti, znači, vi sad vidite, ono, nema smisla da čekat ćemo sat vremena za ulaz, javite se voditelju izleta, tražite neko dodatno upute. Probajte ga dobiti na mobitel, ako nije na mobitel, ništa, vratite se, dođi na zborno mjesto i pitate šta da radim, jer ovo ne mogu penjati, ne? Ono što nikako ne smijete raditi je ići nekako u novi smjer na svoju ruku. Dakle, sad, evo, tu je guža, pa idem ja ovaj susjedni. Dakle, to ni slučajno ne raditi iz dobrih razloga. Ne? Zato što ono, vi nemate potpunu informaciju o tečajcu i voditelj izleta vam iz dobrih razloga rekao da idete penjati taj smjer. Dakle, on zna zašto vam rekao da taj smjer idete penjati. Zato što se mogu dogoditi da dan prije tečajac išao penjati nešto teže, recimo u rangu tog što ste sad vi odlučili se penjati i nikako te ne mogu riješiti, procesirati cijelom dužinom. I sad vi odete opet u istu dužinu, šta tečajac zna? On će reći ok, idemo to penjati i onda se može dogoditi nekakav problem. Dakle, mislim sad je to samo jedan primjer, ali može biti nekakve situacije, dakle, nikako ne raditi na svoju ruku išta. Zato što, a druga stvar je da voditelj škole mora biti, odnosno voditelj izleta mora biti svaki trenutku poznat sa time gdje ste vi. Ako vam se išta dogodi, da on sad može komunicirati sa GSS-om, kad GSS dolje dođe, kaže daj mi reci koja je situacija, on će reći na drugom su štandu tog i tog smjera, sve znam, on sve zna o toj situaciji. Dakle, ništa na svoju ruku. Ne. Ok, ajmo sad ovo riješiti. Ne. Ima neko nešto sad tu može zadodati. Ima to pod case study na kraju. Bez briga. Ne. Dakle, to je sve jasno ne, koji su sad u problemu i zašto to ne treba raditi. Ne. Ok, sljedeća točka je što ako se izgubite u smjeru. Dakle, moguće realno situacije se izgubite. Ima jedan case study gdje sam ja bio glavni protagonista tog gubljenja u smjeru s tečajcem. Dakle, što ako se izgubite? Šta možete onda napraviti? Onda odmah se javite voditelju izleta. Dakle, zovite voditelja izleta. Ako ne dobite njega, zovite dalje nekog za kog znate, kojima je nekakav autoritet, za kog znate da je taj smjer popio, da vam da neke upute. Znači, da se vi možete iz toga na neki način iskobiljati. Sad, naravno, da kako tu sad pitanje, da li se vi možete stvarno iskobiljati iz toga ako ste vi nekog krivo otišli.
Znači, na koji način ćete to izvjeti? Znači, se može dogoditi stvarna situacija da se vi ne morate nužno moći iskobeljati iz te situacije. Ili znati iskobeljati situacije. Dakle, možda se možete, ali se ne znate. Ne? I onda tu dobro ne improvizira. Dakle, ono, ako niste sigurni kako se iz toga možete opet iskobeljati, zovi voditelja izleta, zovi voditelja škole. Ako je potrebno, on će se pobrinuti o tome da neko dođe po vas da vas izvuče iz te nekakve situacije. Dobro, to sam rekao, nisam ni znao da ima točka. Ne? Talkie-walkie je tamo, imamo, gledaj, deri se, viči nešto, ono, čekaj, ako ništa drugo, ono, probaj zviždat, dozovi pomoć na neki način. Da, ima puno naveza, to je prednost, ne. Talkie-walkie, tako, onda se tu snalazimo, da. Znači, ono, zato se zgodno čeka na sidrištima, ono, ako ovog dugo nema, pričekajte, da vidite šta je. Znači, da vidiš šta se zbiva. Možda je otišao nekog krivo, pa da znate vi pomoć tom nekom drugom ko se to dogodilo. Znači, ne morate vi biti uključeni u tu situaciju. Ne? Ok, ajmo dalje sa situacije. Dakle, tečajac nikako ne može riješiti detalj. Ne? Znači, dođe do toga i ono, dogodimo 7 puta. Ono, da ne može ući, ona zadnja dužina onog listina, dakle, neko, znači, ono, mučenje, brate, mili, sin, ono, stvarno se to događa. I onda prva stvar je dakako prevencija. Dakle, vi znate da to ljudi imaju s tim detaljnim problema, stavite tu nekakav čokić, stavite nekakvu gurtnicu da to se riješi. Zato što vama će biti ugodnije, nećete morati dugo čekati, a drugo neće se tečajac dolje ispatiti. Ono što je isto tehničko penjenje, dakle poželjno, to uključuje procesiranje. Zgodno je dati uput ovom dolje. Gle, ako će ti biti teško, znaš procesirati. Kako se procesira? Provjerite prije uspona. Kako se procesira? Tak i tak se procesira. Ok, ajmo sad penjati. Ne? Konačno si tu i Sveti Bernard, dakle možete ga podići na Svetog Bernarda gore. Ne? Ako ste razmijenili brojne mobitela, halo Bing, šta je? Znaš, ono, naravno možemo zveknuti dolje mobitel u tom trenutku, ali to je isto opcija, ne? Da vidite šta je. Ono, kažeš mu, vuči na Bernarda, vići mu, vučem te na Bernarda gore, da znaš šta će biti sada. Ne? Možete tražiti pomoć susjedne naveze. Dakle, može biti da je ispod vas ono na sidrištu ono, neko kopenje za vama, pa kažete daj mu pomogni gore na neki način. Recimo, ono, meni se dogodilo da smo baš bili na kleku i ja došao gore na štand one prije zadnje dužine od lista i ovo dođe ne zna procesirati. I ovo je dobro, ono, sad malo sam mast vadio, ali on nije znao pa sam malo mast vadio kak ne zna. Ne? Ono, ajde probaj, ne? Onda to je malo trajalo duže, ali na kraju cura je sprocesirano do gore. Ne? Znači, pomoć susjedne naveze. Realna situacija, dogodilo se ljudima en puta, što ako ne možete izvaditi čok in friend, dakle ne sad tu gubiti vrijeme oko toga, ako ne ide nikako, ostavite ga u smjeru, javite voditelju izleta, organizirat će se neko će otići ili danas ili sutra po to, doći tamo, čekit će to razbiti i zvuči van. Ne? Dakle, nemojte sad tu ostati cijeli dan u smjeru zbog jednog čoka ili frienda. Što ako nam uže zapne kod apsala, isto ono, realna situacija, dakle, prva stvar, pomoć susjedne naveze, možda neko gore, neko pa daj mi otpusti, onda prečekajte malo. Mislim, popularni su ti smjeri, pogotovo u Paklenici, onaj stup, tam stalno neko ide dolje apsala, pa će vam pomoć. Ako nema nikoga da vam pomogne, javite se bolje ljudi iznate. Znači, jedan tu situaciju, pogotovo stečajice, ne možete riješiti. Ako ne možete riješiti na sigurni način, mislim, možda se može nekak, možda je zapelo tako da to možete izvući, ali nemojte tu sad nešto petati, previše zovite voditelj iznate, opet će organizirati se rješenje za vas. Ne? Što ako izgubite komunikaciju sa tečajcem? Rekao sam prije, zgodno raditi povlačenje užita, a međutim, eto, niste uspjeli se usuglasiti oko povlačenja užita i nikak se ne čujete. Stvarno je takav nekakav puše vjetar, nema ni bu ni mu, zovite ga na mobitel. Znači, zato je dobro uzeti broj mobitela. Zovite ga na mobitel da vidite šta je, u čemu je problem. Ne? Jeste li razmijenili brojeve? Pomoć susjedne naveze tražiti, to je uvijek isto zgodno. Znaš, ono, jednostavno tak, on je iza neke okuke i sad on se dere, to odlazi tamo u beskonačnost, ali zato čuje on na bregu preko i onda možete se tak pomoći da dođete ovo. I ako ne drugčije, javite se voditelju izleta. Dakle, ovo je uvijek ono, kako se zove, fallback. Znači, ako ništa ne možete riješiti sami, javite se voditelju izleta. Aha, dobro, možeš imati evo to. Ovo je idealna situacija da ga ispitaš sve živo, da se zapravo. Bravo, ako zna. Ako zna, da. Ok, dalje.
što ako se dogodi nezgoda bez ozljede? Ne. E sad, to sam čuo u Outer Boundu, ne, to je naš dad u Outer Boundu i oni imaju zgodnu kategorizaciju. Dakle, oni svaki put kad se nešto dogodi, oni situaciju kategoriziraju na dva načina. Oni imaju da se stvarno nešto dogodilo i imaju takozvani near miss. Znači, to se, nešto se dogodilo, ali nije bilo nikakve posljedice u smislu nekakve ozljede. Ne? I oni stvarno rade izvještaj iz svake takve neke priče, zato što se iz svake te neke priče može nešto naučiti. I zato to rade i rade analizu situacije i onda gledaju, uvijek gledaju na kraju godine koliko je bilo near missova, kako ih je bilo i kako to mogu sad popraviti u budućnosti. Znači, ako se dogodi near miss nekakav, to znači da je neko možda pao neku, ali na način da apsolutno znači ne postoji šansa da je on ušao u kontakt sa stjenom ili da je bila nekakva ozljeda, zato što se može vama čiti da je near miss, ali lupio glavom. Ne. Znači, ako postoji ikakva sumnja da nije near miss, onda nije near miss više. Ako se 100% sigurno da je near miss, ne znam, proletio kamen pored vas ili se tako nešto dogodilo, to je onda situacija koju treba voditi računa. Dakle, to je situacija koju vi morate se pobrinuti da je riješite. Ne. E sad, šta? To je sad ta procjena situacija. Je li near miss? Nije near miss. Druga stvar, ako je bio near miss, to može utjecati na psihičko stanje vas i tečajca. Znači, ako vi sad zveknete tamo i vidite da vam se nije ništa dogodilo, vi gledate, ok, da li sam ja sad stvarno tu spreman dalje penjati smjer? Ili da li tečajac koji sad može se okliznuo pa je malo ono, sjeo, odnetio malo, da li on stvarno spreman dalje nastaviti penjati taj smjer? Na siguran način. Znači, zato što se ljudi mogu biti u šoku. Mogu se totalno izbezumiti i onda neće ni zigrati, ono, rašrafi se. Vi odete gore, a on se totalno izbezumi, ono, ostane sam tamo na sidrištu, hvati ga panika, jer sad je, ne znam, nešto se dogodilo. Dakle, ovo je bitna stvar prosim. Ako je sad on izbezumljen, ne možete ga ostaviti samo na sidrištu. Dakle, to procijenite takvu situaciju. Ne? To je sad pitanje. Da li stvarno želite nastaviti uspon u takvoj situaciji? I ima jedan case study kasnije gdje je bila jedna situacija, je bio jedan zgodan near miss i budete vidjeti kako su ljudi odlučili. Ne? Ako postoji imalo sumnje u to da je nastavak uspona siguran, vi onda odustajete od nekakvog daljnjeg uspona, naravno pod uvjetom da je to moguće. Znači, može se stvarno dogoditi da vi sad ne možete odustati u tom trenutku, da ne možete upselati iz te pozicije, onda tu sad možete zvati voditelja iznate ponovo i reći, gle, ono, tako je takva situacija, šta da radim? Ne? Znači, opet rješavate na taj način. Ili ono, ako možete upselati dolje, s tim da opet morate sad paziti na to da tečajac će odapsan za vama na adekvatan način. Nezgodna je fora ta da ako se sami sa tečajacom radite apsan više dužina, je to da vi prije nego što sad krenete apsan dolje, da prvo njega namontirate na užin. Dakle, on stavi prusik, on stavi spravicu, to sve skupa podignete do sidrišta i onda sebe namontirate ispod. Ne? Tako kad će on trebati krenuti, on će samo skinuti uže iz ovog panjičarku, kopčit će dolje i krenut će za vama. Dakle, ne može zeznuti onda. Zato što ste vi vidjeli da je spravicu stavio na ispravan način. Tu se ono, ok, odstupate od toga da treba praviti provjeru izmlačenja užita, ali ono, sad, šta je bolje? Ne? To da se on gore neće nakačiti na uže kad spada, ili da vam možda uže zapne i šta je veći problem. Ne? Ako je potrebno, ako je moguće. Ne? Ne, znači, mora biti informiran kakva je situacija, ako je tako da nastavimo da to može biti problem. Ne? Ako se dogodila sad situacija da bude nekakva ozljeda, ono javite voditelj škole. On mora biti informiran da zna da tu neki problem postoji, znači da je bila nekakva ozljeda. Tražite pomoć, ako je neko uz vas, tražite pomoć susjedne naveze, gledaj ono, dođi, ono, rješavaj situaciju. Pokušajte sami sanirati situaciju. Dakle, to se svodi na to da vi sanirate situaciju u smislu medicinskom, dakle, previjete ranu, ovo, ono, stabilizirate. Ako možete, znači, sad je ovo bitna situacija, ako se to dogodimo tako da vi možete na siguran način pristupiti u nesrećenoj osobi. Ako vi to ne možete napraviti na siguran način, da vi sebe ne dovodite na neku opasnost smrtnu, onda to ne možete raditi. Znači, ne da nemojte, nego vi to ne možete raditi, zato što će se u toj situaciji će biti dvije unesrećene osobe, ne jedna. I onda sad, s kim će GSS sad to pričati? Znači, ovo je dolje u nesreći, ti si negdje sletio dolje. Znači, sad je to puno, već to je sad ozbiljna situacija na entu. Znači, jedna spašavati jednu osobu, druga spašavati dvije. Ne? Bitno teže. Ne? Sad, malo sam ovo krivo pomiješati, trebamo možda ovo staviti na kraj, ali šta ako su uvjeti u smjeru loši? Znači, vi dođete po smjer, recimo na knek se ide, padala je kiša dan prije, to se sve cijeli, dođete po smjer, sve je mokra. Vojte iznad dođe u domu, ne zna da to sve mokro, onda se poslom smjer kaže, gleda ono, odi pa buš vidio. Ne? Ako vam kaže pa buš vidio. Ako ne kaže pa buš vidio, dođete po smjer, ne morate to pod mus penjati. Znači, vi možete uvijek odustati
od uspona. Nemojte riskirati. Onda se dogodilo na kneku baš u smjeru list, da je jedna asistentica penjala i u zadnjoj dužini je bilo sve živo mokro. I sad umjesto da je odustala od uspona, ona je sletila. Ona je letila tamo 5 metara, što tečajicu sigurno nije bilo ugodno ni vidjeti, ni gledati, niti ono, nisu izgradili nekakav odnos sa tu povjerenja da ovaj može dati, znaš, ono što sam sve spomenuo prije. Dakle, ako vidite takvu neku situaciju, pogotovo tamo recimo u listu, oni su mogli komotno dolje apsenat i ne bi apsolutno bilo ništa. Čak bi tečajac nešto naučio, kaže, gledaj, ono, pametan, iskusan ono, penjač zna kad treba odustati. Znači, to je pametan penjač i ono, to je kvalitetan alpinista. Ne? Javite se voditi u izleta, kažete da odustaje, ništa od toga, na zborno mjesto ili na mobitel da dobite neke dodatne upute. Vratite se na zborno mjesto. Znači, to je dobra uputa. Dakle, ne morate penjati pod nos, je zaključak toga. Ovo je sad praktična tema, znači kako penjati smjer sa tri tečajca. Rekao sam kako raditi apsam, to sam zabravio dodatku točku, to bi trebalo dodati. Dakle, sandwich kod apsama. Ovdje je sad bitno to da ako penjete sa tri tečajca, to obično voditelj izleta radi tu foru da ako ima neke ljudi koji su recimo bili neki sportski penjači, oni su jako dobri, fakat se dobro snalaze, ima dobar feedback od asistenta sa prethodnog izleta, kaže gledaj, ovi su fakat na mjestu i oni mogu penjati kao samostalna naveza tečajaca. Ok, ja ću uzeti jednog asistenta koji je ok, uzet ću još jednog tečajca, stavit ću asistenta i tečajca i stavit ću dvoje tečajca ispod. Znate tu foru, ne? Vjerojatno ste vidjeli tu, taj trik. Ne? E sad je samo pitanje na koji način vi kao sad asistent sa ta tri tečajca morate postupiti. Isto ko da idete sa jednim. Dakle, sve je isto ono, iste provere, iste provere znanja, sidrišta, ovo ono. To se morate odraditi i opremu kao inače. To je što se tiče provere. A sad za vrijeme uspona radite to, dakle, običajne provere, radite to da uvijek vidite ispred. Znači, vi ste ti koji vode, zato što ovi ne znaju se možda orijentirati, ne možete pustiti njih da idu prvi gore, naprijed. Druga stvar je na sidrištu, kada oni dolaze, vi i vaš tečajac, uvijek čekate sve dotle, neka ne idete dalje, sve dotle dok ovaj koji penje kao prvi od tog samostalnog nalaza ne stavi ovog dolje na autoblok i ne počne ga zihrati. Znači, tek onda vi možete krenuti dalje. To je sigurno, to nemojte odjuriti dalje. Ne? S tim da je zgodno isto na svakom sidrištu njima dati neke upute. Ne? Ono, ko će voditi. Ne? Ono što je, evo, znači, dati nekakve upute za sljedeću dužinu, čak i ako ne morate čekati ovog dolje, ako ćete znači čekavati, to može trajati ono beskonačno. Ne? Ali dobro, ono, ljudima dajmo dvije dužine unaprijed, ono, ako će se oni izmjenjivati. Ne? Ono što je isto tako dobro, znači kad vi sad krene vaš partner, penjat gore tu iduću dužinu za vama kao drugi, neka on ne kreće prije nego što je ovaj idući spreman da krene za njim. Zato što tu može biti problema u nekakvoj orientaciji. Dakle, oni moraju biti na nekoj optičkoj vidljivosti. Ne? Tako da ovaj zna cijelo vrijeme kuda on mora ići i mora se držati. Ali opet ne smijem sad ovaj penjet mu tako da mu signalno zabija u dupe, zato što kao ko je sjedne, on će ga srušiti dolje. Ne? Dakle, mora biti nekakav razmak i to je morate dati uput. Znači, penjite tako na nekakvoj optičkoj vidljivosti da nema problema u komunikaciji. Ne? Zna. Okay. Znači, case study, sad ćemo pogledati te primjere iz prakse da vidimo što se točno događalo. Ne? Prvi se zove incident ždebetinja, to ne znate, to ne znaju većina ljudi, mislim to je bio sitni incident, dakle, to je bilo na kamenjaku, smjer ždebetinja, ko što je samog nasljeda se zove. Dakle, i sad asistenti koji su bili neiskusni su tražili od mene kao voditelja izleta tada, da oni hoće ovdje baš tečajce, dvoje tečajaca u smjer ždebetinja, su vidjeli u vodiču da je to nešto jako jednostavno ovo, ono je veliko, pa dobro, ti bi to znali, pa budemo kao. Sad, mislim, moja greška bila što sam ono sad rekao, znaš ono, pa čim traje, malo predugo traje, ništa, ne idete nikuda. Ne? A uglavnom, oni su tišli u te smjere, došli su gore i smjer je stvarno trivijalan, međutim, izlaz iz smjera nije baš trivijalan. Dakle, izlaz je gore, znaš, dolje si još eksponiran na sidrištu, a treba gore izaći preko nekakve glonđe, ne znam, to si ti sad sam na zadnje penjala, nije baš jednostavno izaći preko. I oni su ovi došli gore, oni su mislili da se apsolutno odatli, kad ono gore dva spita, ne. Nisu uzeli mobitele, došli su gore i ništa. Sjedili su gore, čekali i sad ono, mi na zbornom mjestu, pa di su, brate Milo, to ima dve dužine, gore se za čas, di su čovječe. I onda bila organizirana akcija, da, nisu imali mobitel, išli smo ih tražiti. Dakle, poslali su ljudi preko vrha i onda su se ljudi preko vrha pješice spustili do njih ovako do sidrišta. Ka je? Aha. Spustili muže, izvukli gore i to je bila ta cijela priča. Ne? Epiloga. Dakle, poanta je ta da su išli u nekakav smjer koji nisu očito poznavali, nisu ono uzeli mobitel. Okay, to je ta priča. Idemo u sljedeći incident. Prusik to heavens.
Kak? Šta? Da, ne bi bilo to. Dakle, smjer lokacije Paklenica, smjer Kača. Penjali bez dozvole. Dakle, nismo se usuglasili, ono, znači taj asistent koji je to išao penjati, nije se usuglasio sa voditeljem izleta, išao penjati dakle, smjer na svoju ruku i nije javio voditelj izleta. I sad dogodilo se, posljedice su bile te, da su izašli 8 sati na večer. Posljedica je bila ta da je tečajac procirao većinu smjera i prečnicu. Dvije prečnice. Procirao. Ajde, nek digne ruku ko hoće prvo procirati prečnicu, da vidim koliko to ljudi želi. Bravo. Dakle, to se sve dogodilo. I epilog je bio beskonačno čekanje u kanjonu, ne ono nikad, ono pao mrak, pustoš, ono čuješ vukovi zavijaju oko, znaš kao u nekom horror filmu. Da, te čaj se ostavio da čekaju, otišao na pivu i na klopu kod Dinka. I kao, jebo to, i uglavnom, i to je to. Dakle, i sad tu se svoji na to, dakle, ništa na svoju ruku, ići radit, jer što je bio problem? S tim te čajcom bio taj problem, da su on je dan prije penjao smjer sa jednim drugim asistentom i penjali su, mislim da je bio, šta je bio, Dom Žanski, tako nešto. Da, Karabore. To je bilo ono, situacija Karabore i ovo je krepo tamo, ovo je jedva je uspio to popis. Dakle, njemu je taj smjer praktički u odnosu na Kaču, jer mu je bio pretežak. Dakle, on tamo nije mogao ono, preživjeti. Mislim da su penjali Votrasom prije, onda još ovo i onda je ono, kaput je bio totalno. I ono, i sad je bila ta informacija da je voditelj izleta imao informaciju tu da taj nije za nekakve teže smjerove taj dan pogotovo, a tu informaciju asistent nije imao i otišao u taj smjer bez te informacije, evo, i onda se dogodilo to što se dogodilo, ne. Zato je to trajalo tako dugo i bilo je tu 100 problema. Plus, naravno, voditelj izleta nije imao pojma gdje su oni, ne. Oni su mogli pasti u neki bunar tamo, nemam pojma. Svašta se moglo dogoditi, ne. Sad, ovo je sad situacija iz lošeg gore. To je sad, nadovezuje se na ovu prvu priču. A? Da, dalje. I to je odici te prve priče, a to je, znači lokacija je bila Klek. Vratio taj tečajac Milo za drago. Smjer je bio HPD-ka, plus cepinaš, sad svi znamo tu šta to znači. I šta se dogodilo? Dogodilo se to da je asistent došao do smjera koje je trebao penjati. Vidio, aha, gledaj, to je gužva. I sad je on rekao, a kaj bi mogli, pa ajmo mi fino penjati jedan drugi smjer, koji ćemo, pa evo mogli bi taj, ne. I otišao penjati, i sad je on otišao u taj smjer, gdje da nije nikog pitao da on to može ići penjati sa tom tečajkom, niti se javio da on tam to ide raditi, ne. Mislim, igrom slučaju on prošao pa je spomenuo ljudima, pa su onda ljudi znali gdje oni jesu, ne. A? A, bože, vidio si ih, ne. E, uglavnom, i sad oni su došli do tog smjera i sad u prva dužina HPD-ka ste penjali prečnica. I sad tečajka je rekla, ne, ono, popili su ono tu prečnicu, ova je rekla, meni je ovo bilo grozno, užas, ta prečnica, ja to uopće ne volim, ono, fakat mi je bilo banana, ne. I sad, u tom trenutku, asistent je penjao taj smjer prije, on je znao da gore ima jedna ona totalno psiho prečnica koja je i ulazi u nju puno teže nego ovo je dolje trivialno stvarno za riješiti. I sad je on, znači on je vidio šta se tu dogodilo i on je mogao pretpostaviti, vjerojatno je znao gore da to neće moći proći. Mislim, do gore još ima 3 dužine za popis. I oni su u tom trenutku gore na onom drvetu, na prvom drvetu, na prvom sidištu, mogli bez problema dolje apsanat, nikom ništa ne bi bilo, fino su probali i vratiti se na zborno mjesto, možda se oslobodila mjesto u listu, mogli su u listu ići penjati. Međutim, ne, oni su sad odlučili ići dalje. Dakle, u tom trenutku ne, mi nećemo sad stati, nego mi idemo sad dalje, gdje znamo da nas gore čeka ono dead end. Znači, i šta se dogodilo? Došli su do tog dead enda i sad ovaj je znao da već neće moći sigurno to riješiti. I oni pogledali skicu i rekao, znao da ima neki pljuga smjer, ne znam koja je to ocjena, 3 do 4. Dvojka nekakav, cepinaški. Znači, to je trava i kamenčići i onako sve nešto se klima, dakle među osiguranje 0. 0-0-0-0. I šta je bilo, on je došao do tog nekakvog, sad je on krenuo tamo vidio vrlo brzo da je to shit, da to je lagano, da to ono, letiš dolje samo tako, ne možeš se osigurati. Izimprovizirao sidrište i u tom trenutku je on pozivio tečajku i on je sad već planirao da ide dalje penjati. I dogodilo se to da je tečajka bila dovoljno zrela, što uopće ne bi tako mogla reći, ok, idemo dalje. I ona je rekla, ti ako ideš dalje penjati, ja te neću zihrati. Znači, dotrno došlo da tečajka sada asistentu
kaže šta će se dogoditi, ne? Mislim, kakva je to sad situacija? I ono što je bilo, ono smo nazvali pomoć. Dakle, evo, napokon, prva ispravna odluka. Dakle, ovdje je bilo, znači, ono, iz lošeg u gore, ne? Zato je takav naslov. I onda posljedica, zapeli su usred tamo ničega i onda je išla akcija spašavanja, epilog te priče. Znači, M je, ok, odustao tamo, nije se javio da je odustao, nije pitao za dozvolu. U situaciji kad tečarac nije mogao riješiti, nastavio je dalje ići i onda je opet donio nekakvu odluku da ide u smjer koju uopće ne poznaje gore. Znači, to je ono, situacija X. A tu je u svakom trenutku mogao stati i zvati, reći šta da radim, ne? Ok, to je ta priča. Cijelodnevni angažman. E, to je sad bila priča o Paklenici. Smjer je Josipa Debeljaka i problem je bio taj što je taj asistent pravio smjer koji baš ne poznaje. Plus još nije, on je čak nosio čokove, ali nije baš na ti bio sa čokovima. Tamo su poskidali nekakve čokove, poskinuli su pločice u tom smjeru. I dogodilo se to da je on sad to nekak se iskobeljao do šta, onda je on došao gore i vidio da nema sidrišta. I sad ono raspad sistema, ne znam šta će, ono ide okolo, ne, ono, katastrofa. A on je bio uparen sa asistentom, sa asistenticom koja je bila iskusna, koja je znala taj smjer u dušu i koja je mogla riješiti taj smjer. Međutim, ovo je se zgura da ide prije nje u smjer. I šta se ono dogodilo? Dogodilo se to da je ovaj, sad su ovi čekali dolje da vide kje se gore događa. Ovo je njega da krane kaže penje, ne? I uglavnom to je trajalo ono dobro 8 sati, znači Josip Debeljak koji riješiš gore ono ko kikiriki. I šta je ono, znači nije propustio iskusnog asistenta napred, posljedice ono cijeli dan bili u smjeru koji se reže za sat i pol. Znači to je ono stvarno bez veze, ono više hodaš nego što penješ. I epilog ono briga i čuđenje na ono, ono pa di su, šta se zbiva. Mislim, znači ono, šta se može dogoditi u tom smjeru. Ne? E sad, ovo je situacija jedna zanimljiva, Hamo Klasko, bila Paklenica, smjer Barba Antin, prvo sidrište, problem, skrenuli prvo nakon prvog sidrišta, skrenuli krivo. I sad šta? Došlo do sidrišta od nekakvog susjednog smjera, to ono je srednje rebro, i sad ono, to ne izgleda uopće kako bi trebalo izgledati. Ne? I onda, ja sam zvao okolo ekipu, prvo zvao i bojitelje škole pa ga nije mogu dobiti, pa onda zvao, ne znam, Budića, ovo, on je dobio na kraju Klacka. Halo, Klacka, jesi ti to penja? Jesam. Pa okej, di se ide nakon prve dužine? E, kao ideš lijevo gore. Aj, joj, ja otišao desno, kužiš. I ovo je ono, a? Skita smjera, da, naravno. To je, ne čita se skita smjera, nije uzu skita smjera sa sobom. E, pa zato što ga je penio prije, penio sam ga prije, pa znam, kužiš. Ja sam znao da to je tako. Ali. Da, otprilike sam ga znao, ne, ali znaš, ali ne kući se, stvarno kad dođeš gore na sidrište, vidiš ovdje jedna lagana i jednostavna rampa, ono šetnja. Još, ja po rampi... Da, lijevo, da. Da, uglavnom, i onda sam nazvao Klacka, onda mi Klacka rekao ideš lijevo i srećom pa je bilo lagano, sam rekao samo mi je ti prišpanje nazad, došetao sam se i onda smo to riješili. Kako spada, epilog. Nisko nije saznao osim Klacka i tečajca, do sad. Evo, do sad. E, ok. E, i dolazimo se što te... Da, neko je letio. Dakle, Klek smjer je opet HPD-ka, evo, fakat super. Problem, pa tečajca na samom ulazu smjer bez posljedice. Dakle, ovo je bio near miss. Dobro, malo se zgulio. Bilo je malo u grlo, srećom ruksak je malo stradao, bio je ruksak, prvo stradao da je ruksak, pa onda bilo ogrebotino, ne? I sad, reakcija je bila ta da su oni zvali ono voditelja izgleda. Rekli su, hamo Bing, zovu oni, pitaju, evo, dogodilo se to i to, šta da se tu radi. Oni su bili jako, nisu bili sigurni šta da se radi. Ja sam vodio taj izgled, tada se sjećam ono, vividno, ja sam došao baš pod list, sam gledao kje se jedan lije gužvar, da kje se zbiva pod listom, zovu oni. Velim, pa dobro, kaj je pao, pa jedno jako pao, nešto bilo, pa ne, kao nije ništa bilo. Velim, ok, pa šta da radimo? Velim, pa ne znam, ono, kaj jeste vi za danji uspon, niste za danji uspon, pa ne znam ovo, ono, pa dobro, pa kaj reci, jesi ili nisi? Pa ne znam ovo, ne znam, pa velim, pa dobro, pa si razmisliti, sada po klopi nije slušalicu. No, ja sam rekao, ko vas čiši, šta mi gnjaviš, evo te. Da, pa on imao ništa na ulaz, malo to, ovo, ono. I uglavnom, i sad ono, meni, ono, jedno, ja sad nešto tam pričam i kad ono, meni sine, velim, nije on mene bez veze vjerovatno zvao, ono, što ono, ja njega ne znam šta je to stvarno. A velim, aha,
velim, ajde se mi fino vratite na zbog mjesto. A velim, okej, okay, ajde vratit ćemo se, vratit ćemo se. Vratili su se, ne znam, jeste vi penjali šta je, kasnije nakon toga niste niš penjali. Pušene cigare, super, e. I ovo je bila, evo, ispravna odluka, dok to bio nirmis, ispravno su mučili, nisu dalje nastavili penjati, jer stvarno, mislim, ono gore, ima te HPD-ke i to je super bio ovaj, evo, odustajanje od uspona, ne. Padam kao list, e, to je sad situacija, kako to sam prije spomenuo, dakle, smjer je list. Problem je bio taj što su ušli u smjer koji je kompletno bio mokar i to se vidjelo dozdola. I sad prvu dužinu su nekako uspjeli riješiti, međutim, na početku zadnje dužine je asistentica pala, asistent sam ovdje napisao, i tu je sad bilo nekakvi problema i onda neko idući asistent to nekako popao, ono sobi se nekako skombinirali i uspjeli su to nekako ispenjati. A to je bila ono, znači pogrešna odluka je bila ta, dakle, loš primjer polaznicima. I plus još dovođenje opasnosti polaznika i svega živoga. Dakle, mjesto da se jednostavno reklo, ok, ovo je mokro, nema smisla da se ovo penje na školi, ono, to ne bi penio čovjek inače ovako, dakle, i mogu se jednostavno odustati. Dakle, radi se o tome da je bitan faktor, to je cijelom priče, kak se vi osjećate. Ako vi dođete po taj smjer i ne osjećate se baš, a kažete, onda možda nije baš pametno da vi to idete penjati taj smjer. Dakle, ono, to je dobro ono pokazati. A kažete, razmislite o tome da odustanete. To je uspuno, zato kao ono, to nije kraj svijeta, ne. Otičete neki drugi smjer i sve će biti super, budete prvom isku, ono, lijepi ostatak dana, nećete se dovesti u jednu situaciju da se vratite se dolje bljedi ko krpa, ne, ono, stvarno nije okej, ne. Eto, to je kraj, ali, evo, sad možemo pričati o toj temi, ne. Sljedeći korak je... Dakle, sad smo došli u početnu poziciju, a to je da ja osigravam penjača, koji penji gori kao prvi. Dakle, ja imam ovdje na običnoj spravici, vežemo kaubojski tu je sidrište, sve standardno, ne. I da bi ja sad krenuo...